U, idemo, dobrodošli dragi gosti, dobrodošli u još jedan Clash Royale video. Ovaj put neću raditi live stream, shvatio sam prošli put dok sam radio live stream da mi je jako teško da čitam i da igram u isto vrijeme. Kao što možete vidjeti, gomila stvari za otvaranje. Znači, ajde prvo počnemo sa Free Chest. Aha, da. Prvo da se alt tabujem. Da počnemo sa Free Chest prvo, jeste. Evo ga, Inače, dobio sam iz free chestova, ovih se zove, dva puta epic karde, epic cards, vratno sam nešto promijenili, tako da je to jako interesantno. I ono što sam primetio, za ovo vrijeme koje igram, nekad svaki put, svakog free chestova bio, ovih se zove, uh, gem, sad si svakog drugog dobija gem, tako da, eto, to je to. Evo imamo crown chest, i ajde, otvorit ćemo, ajde, otvorit ćemo prvo, ovih se zove, ove, najminje chestove. Ono, hog rider, dobro, to je cool. Mortar, ja ne znam tko to uopšte koristi, iskreno. Um, kod mene sve što nije pokazano najbolje. I evo vidimo to, to, Goblin Hat, Canon, isto po meni besmislena karta, i Mirror Epic Card, njih ima već 16. Idemo, ludilo. Moram priznati se sam imao sa kartama. je ćemo otvorimo, recimo, ovih se zove ovaj, Zlatnu, i 175 zlata, i to su, zlato su smanjili na ove zlatima, to sam provalio samo su nisu rekli, sisice. Minion si, dobro, to je ok mi je. Minion horde mi je mnogo bolji, naravno možda se kaunture sa ovim i sa zapom, ali bože moj. Nisam specijalno, prilično sam naručen. Evo sad ćemo ići da crown chest. Evo crown chest, pa ok. O, dva gema, dobro, to je cool. Zep, zep sam izbacio iz upotrebe. Mada genom gledam možda ga i vratim za sve dobar. Knightovi su bili jedno vreme ono kao definitivno u minion horde idemo svaka čast. Ice Golem ja to uopšte ne koristim. Pa, šta ja znam, ništa specijalno. I ovo je Legendary Chest. Znači, sačuvao sam. Legendary Chest sam čuo za, ovaj se zove YouTube. I da vidimo. Oh, Bowler Epic Guard. U, Epic Chest, pa ne znam, Legendary Chest. Guards, Epic Card. Baby Dragon, idemo i zadnja karta je klon. Moram <coughs> sam zadovoljan. Dobio sam prilično epika. Ove, kao što možete vidjeti dva bowler, oni su jako dobri. Ovo mi se nešto ne sviđa. Dragon je lep, ali vratno mora se upgrade Klon nije loš. Klon definitivno nije loš. Ali za njega morate imati baš strategiju. Tako da, to je to. Ovo je trenutno moj špil, kao što možete vidjeti on strele. Njih koristim da counterujem, ovi se zove masovno ono kao ovaj mas jedinice, A, imamo ovaj wizarda, njega isto koristim, nešto ima splash i po ovih, se zove gađe i ove ovaj air i ovu ovaj, ovaj zemlju, vazduh i vodu, jel vazduh i zemlju. Imamo ovaj minion Horde, jako mi se sviđaju, jako su dobri ako prođu. A, graveyard, to smo mi govorili da ubacim, jako mi je drago zbog toga. I freeze koristim, znači graveyard i freeze su jako dobra kombinacija, bacite graveyard, sačekaj za 2 sekunde i bacite freeze. 90% šanse da ćete frizovati i kulu i jedinicu koju baci protivnik da brani od Revierda. Princeza je carica, tu priče nema, jedna najkoristnija karta. Nema neki veliki damage, ali je dosadna i ima neverovatna range. Valkira, nju isto koristim za ovaj, uništavanje i za tankovanje, ali koristim i da uništi ovaj, veliki broj jedinica. I elitni barbari koji su neverovatni. Što imaš od karata? Ajde da pogledamo. Ovaj, Imamo ovde ovaj znači evo Bay su, av, abelixir, to je najlakše. Ovo je Clone, koji naravno nema cenu, ovi se zove, i ovo ovdje, ovo su isto jako dobre karte kad se abroduju, upravo zbog splash damage i ovi se zove male cene koštanja. Zato sam i koristio ovi, dugo vremena ovaj Zep, ili košta samo dva, ima mini stan, što dobro protiv ove jedinica koje ove, imaju problem sa time, a to je pre svega Sparky, Rage, jedno vrijeme je bio jako interesantan, Nažalost, kad smo smanjili duration, to je vrijeme trajanja, ne sviđa mi se. Ice Gold sam već rekao da ne koristim, I ih sam koristio dugo vremena kao i njih. Minion Horde, ne znam da bih bi stavio. Uh, ovu sam isto kartu dugo vremena koristio, prestao sam. Uh, nisam siguran... Interesantno je da, da skupi jedinica onda vam treba nešto da ih poklopite. Znači, to je karta ovi se zove, to je ovaj, Tornado. i karta koja generalno gledano mora destruja s ovih ovaj, još nečim. Ovo su ok jedini carčeri. Izbacio sam ih, mislim oni imaju solidan damage. 79 ono kao per second, što uopšte nije loše. Target to airground, ali nekako su mi, ne zna, ne baš tako. Ovo je Goblin Barrel, su odlične karte. Odlične, sviđa mi se jako. Ali se jako lako counteruju. I ovih se zove mora da ih jako dobro iskoristite. Klon, već sam rekao da mi se sviđa. Uh, dosta ljudi koristi neka minione, ja sad nema mjesta za njega. I tu su guards, oni su jako dobri. Dark Prince, naravno. Musketari, koji su isto dugo vremena bili korišteni kod mene. Uh, poison, šta ja znam. Uh, Hog Rider, jedan od bolji karata. Nažalost, dosta se lako ovaj, counteruje tako što postavite bilo koju građevinu. I onda na taj način ga skrenete sa puta, što možda bude jako neprijatno Balon vrhunski, i sad je inače mnogo bolja karta nego ranije, i ovaj, sad vidimo, znači ima i dosta hit poena, vrhunski damage, znači stvarno vrhunski damage, 242 po sekundi, znači ako nemate da ga zustavi nešto, to uopšte nije, ovih ovaj, se zove, najemna stvar. Naravno, Giant čuveni, tu je i Bowler, Prince, dosta fura princa, i onda sad dolazimo isti skupi karte X-Bow, kao što vidite imam dosta karti, tu je Sparky, tu je Lava Hound, i naravno ovih se zove tri musketara, svi je želimo, ali se jako lako kanteruje. Evo sad ovih se zove, pošto sam ja ovih, faktički završio to, Meni imam ovih se zove par dekova, ovo su neki probni dekovi, nažalost ovih, nešto pretjerano se nisam proslavio sa njima. I vrijeme da otvorimo ovih se zove nove uh, kopčage, ja sam sačuvao ovaj, još kovčega kad smo otvarali klan chest i sad ćemo vidjeti šta sam dobio na klana ovih se zove na klan chestu a kao što možda vidite ovo su obični silver kovčezi, ništa specijalno moram da priznam da ih ja ono ko i ne očekujem ništa od njih mada dešava se da ponekad upadne neka interesantna karta unutra sad ćemo vidjeti šta ću dobiti ovih se zove ono što je najbitnije na klan čestu. jel smo klan chest jako dobro, evo ga klan chest, pogledajte i da vidimo, 46 u zlatom, ok, Ice Golem, dobro, Arrows, nije loše, uh, Spear Goblin, puf. Ice Spirit, dobro, Fire Spirit, još samo dve karte, i Guards, dobro, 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 guard. i Mega Minion. Ništa što se mene tiče, ništa što pretjerano impresioniran ovim klan čestom, prošli mi je bio mnogo bolji, tako da ovih se zove, to je to, ono što bih teo da pohvalim je klaniće, i tu bih teo pre svega da pohvalim neke drugare, pre svega šortija, svaka mu čast, skupio 193 ovaj, uh, uh, krune, Machine Head 77 i Vaske 72, zahvaljujući predanom naporu ovih drugara ovde, o Kovalska koja je imala 59, znači, bukvalno je dosta nas radilo, ja sam ovde sa 31, i tu su na dnu neki koje ćemo najvjerojatnije kikovati do ovi su sad tek ušli tako da nećemo ovih se zove njih ali ovi koji su slekovali sleći put ovih se zove počinje za jedan dan tako ćemo imati dovoljno vremena da to rešimo jedan trenutno skupljamo ovih se zove ove nesretne elitne barbarine i evo probat ćemo friendly battle ima devetoro ljudi ajde probamo recimo draft challenge pogotovo što uskoro počinje. I ovaj, nadam se se neko da se odazove, samo da napišem. Da, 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 da. I evo, uzet ćemo klon. u Lightning je definitivno bolji. Šta mm, mm, bi, uzet ću njih. Hog Rider, ajde uzet ćemo Hog Ridera možda je to bila greška. I počinjemo. Stefaninjo. Pozdrav Stefaninje i... Ajde da... Ajde da probamo ovako, recimo. Da no, mu Hog Rider i Balon isto vrijeme. I Stefaninjo. Stefaninjo, Stefaninjo. Da, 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 da. Sad je problem, samo treba na pravi način odraditi. Evo ka to je to. Problem je što se Sparky mora žutovati veliki broj jedinica da bi ovaj tu celu priču rešili. I sad imam tri ovaj ova nesetna uh, scout. Ja mislim ću da iskoristim to. Definitivno se isplati to baciti. Ja. Odlično. Sad ćemo vidjeti šta će on da counter... Da, da, on mudro, mudro baca poison. Svaka mu čast. Ja bacam hog rajdera. Definitivno je. Ovdje je pogrešio tu. Znači da je pustio da priđem. Sada bi ovih se zove. Uh, pucao od njegov tower po meni. Ali on to nije uradio. I izgubio je kulu zbog toga. Faktički smo obojci izgubili kulu. Ja mislim da probam sad. Ono neverovatnu ideju. Znači bacit ću dva balona za redu. E, pošto on definitivno ne može da mi counteruje dva balona za redom, mislim da će biti jako iznenađen. E, da vidimo da li možemo sa i spiritom da napravimo nešto. Da, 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 minion je bio ipak suviše jak, svaka čast. E, odmah bacamo musketara. Lepo se brani dečko, svaka mu čast. E, ali, nažalost, ne dovoljno dobro. I počeli smo 60 sekundi. Sad je vremena da se iskoriste ove karte sa visokim ovaj, varijantama. Um, ajde, bacimo. Promašao sam Lightning. Jako loše od mene, jako loše od mene. Ode kula, ode kula kao da je nema. Ajde, musketari, pomagajte. Sve sada, ne, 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 to je to, i lighting je bio totalno nepotreban. Sad ćemo probati, ja ja jao, ne, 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 dobro je, dobro je, dobro je, uspio sam da divertujem. Ajde, ajde, samo napred. Da li ćemo uspjeti. I pobeda, pobjeda, pobjeda, svaka čast. Svaka, nisam očekivao ovo. Dečko me bio, baš me je priteru za zid. Tako da, evo, opet ćemo da jednu partiju, definitivno. Ajmo dalje, friendly battle. U, evo ga čovek hoće. Evo. Mr. Danica, i da vidimo, definitivno uzimamo ovo. Ovo mi se ne sviđuju ti. uzet ću i ove strelce. U uh, ovdje je težak izbor, mislim da je ovo mnogo bolje, ali ovo mi zada je više problema. I uzet ćemo minera, miner je definitivno, to nije miner, je pardon. Mr. Danica, Danca, dobro. U ovoj situaciji ću ja početi lagano sa mojim, kako da kažem, evo ga, odlično. Uh, ah. Stavimo ovdje guards, totalno ću da ga, da ga smore. I sa šta je pojenta cele priče? Pojenta cele priče da ovaj zmaj da ovaj zmaj dođe tako je, da ovaj zmaj dođe pre nego što ovaj se zove ovaj. i ja, oh, kakva sreća kakva sreća gospode bože koliko se sirotan smorio sada dobro i kula je mrtva. <laughs> tak, ne znam. stavit ćemo po ovdje. Mislim da je canon je po meni besmislena. Totalno besmislena je riječ. Opa, vraćamo odmah ovdje guards. Da li možemo da stavimo na tu. I inferno dragon. To je ono što volim kod inferno dragona. Zato što inferno dragon, ako ga ostavite nečekiranoga Možda napravi haos, znači baš haos može napravi, znači to je jednostavno ono baš loše. Evo, Lumberjack. ajmo, brani Lumberjack. Tako je. Počinjemo ponovo da radimo s ovime. Uf. I evo sad stavite ovdje, Canon, hop, i... Upravo ste neutralisali, ono, poprilično ovih se zove mladog gospodina. Probamo sa gardzima ovdje. I... Odlično, miner ovdje. Sad ćemo vidjeti kako cela priča ide. Bacamo i lumberjack. Uf, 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 uf! Ovo neće da bude dobro. Odmah da ih zapujemo. Da, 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 sve što imamo bacam u njih. Sve što imamo bacam u njih. Što slušaj. Bacamo mi Lumberjacku ovdje. Probamo ova. Uvijek to može biti interesantno. Da. Stavite Canon. I rešili ste problem. Do nekle i 10-9, da, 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 nema više vremena, nema više vremena. Svaka čast, 2, 1, pobjeda. Moram priznati da sam malo bolje odigrao nego ovih se zove, mislite mis, danca, danca, tanka, kako god, ali u svakom slučaju bilo je lepo, mogli da odigramo još neku, evo da vidimo. Boban je ono kao ušao, dobro, ništa, ja ću da bacim friendly, ajde možda će neko da se javi, desna si online. Kažem, u ovih sezove klan je poprilično dobar, pre svega zato što se svi trude i uspeli smo jako brzo da skupimo ovaj veliki broj kutija. Znači, mi smo završili challenge za crown chest dan ranije. U ovom videu na početku će imati ono kao ovih sezove i otvaranje crown chesta. Vidjeti šta sam dobio. Može biti i možda i ne bude. Čekaj, samo da napišem, snimam za YouTube. Hvala će to motivisati ljude malo da da se po, pojave. Tako da, ali vidimo. Da, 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 Za sada niko. Ajde da se oni ne završe. Ja dogram jednu partiju ovdje Evo što vidite moji ovih se zove deck. Kažem, ja kad imam odmah elitne Barbarine bacam, bez obzira na sve. I odmah spremim neku kartu da kontriramo ovih se zove, eh, da kontriramo ovih Saurusima. Tako da definitivno to nije za mene dobro prošlo, ali on je bacio poprilično karata. I da da da, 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 kontra, udar ozbiljnih razmera, ozbiljnih razmera, ovo će me boleti, definitivno sam, ono, pogrešio sam bacio odmah. Ujujuju, svaka čast modiću. Kule na 66. I sad ću ja da bacim odma graveyard. Zašto graveyard odmah? Zato što a, ono što je pojencala priča da imam jedinicu koja odvlači neprijatelja. I ove, se zove i uspio sam jako dobro da to odradim. Odmah bacam vizarda. Ma to možda i nije bila najbolja situacija, ali... Wizard ima jako dobar damage, treba se nešto da ispred njega da bacimo onako bahatije, jače, ali dosta smo uspeli. Ah, evo minion horda. Pop, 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 Bravo. E, možda nije bila najbolja bačena minion horda na svetu. Definitivno nije bila najbolja bačena minion horda na svetu. Tako da ćemo mi da sačekamo malo sad nema potrebe za agresijom. Ovdje dolazi čovjek. Bacimo ovo. Pa bacimo minione. Evo te barbarine, I odlično. Uu, uf, uf, Ali, ali ne, ali ne. Rešeni smo i sad ko je sljedeći, naravno. Ovo je nezgodno. Samo vidimo, možemo li da ponovo odradimo što treba. Može. I odlično. Ovo je ono što sam teo. I sada radimo friz. I... Pu, nije loše. ono, sam mu smanjim skoro na pola. Idemo staviti barbarima. On kreće na moju... Na mojih bednih da, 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 ubit će, to nije problem. Ali je poenta da ja bacam opet ovde. Što treba da bacam. I bacam freeze. I to je to. Šansa da preživi je nikakva. Opa. 90. Da, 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 Kao što možete vidjeti, evo kako izgleda ovih ovaj se zove, uh, jako je ofenzivna magija Graveyard. Znači, ja ne mogu da vam opišem koliko je ofenzivna magija Graveyard pre svega zato što ovaj, mi se jako sviđa, zato što možda baciti bilo gde. Uh, da bacim Friendly Battle. Da li će neko da se... Ovaj... Da moram da priznam da ovaj, ponekad razumevanje nije na nivou. Snimam. da vidimo da li će se neko prevariti. Ali mislim da neće. King je tu možda. Da, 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 da. Tako da. Sačekat ćemo još malo. A, evo ga. Evo ga. I uzet ćemo ovo. što smatram da je to mnogo bolja varijanta. I ovih se zove ovo Grevir ćemo uzeti definitivno, vidjeli smo već da je jako dobar. Balon i princ, balon i princ, balon i princ, Jaha, balon će uzeti. Možda sam pogrešio, ali rešio uzem balon. Nemam nijednu ovih se zove jedinicu, a imam, dobro je. Dobro je i jao, ovo će biti jako interesantno. Nevrlo ćemo se ovo svidjeti. Idemo odmah balon i Fear i Dragon. Ja nisam siguran kako će on to da reši, ali... Bacit ću i Poison ovde. Zato što definitivno je Poison prava stvar. Ok, i sad lagano. Sad lagano, nega Poison lagano pecka. A ja ću da spremim ovde. O, o da, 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 da. Ovo je nezgodno. Jao, treba se da bacim. Ja, evo, evo, to je totalna greška. Treba se da bacimo ovih se zove nesretni graveyard i sve bi bilo u redu. Ali, bože moj. Ko radi taj igreš? Evo. I on je ostao bez ove... Uf, ode, kao da ga nini bilo. Evo, tu odoše. Da li možemo i drugari da naprave nešto? Može, da, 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 o, isplatilo se ovo. A, baha, to se isplatilo, moram priznati. Ajde da mu uništimo. Ovo mi se zove strukturu. Mislim, ono, zaboga zašto bi je imao? Eh, pa smo to rešili. Sad možemo da u, i evo ga, Sparky. Baš ono što sam želeo. Bacim malo prvo, malo da ga pečemo a onda Graver do ovde, i evo, uspao sam Sparkija da ovih se zove, da rešim, samo moment, da li će da opali, opali će, opali će nažalost, nažalost, opalio je, ali dobro, bože moj, gdje ćemo, nije gotovo, until the fat lady sings, mi ćemo staviti ovdje brzo X bov, ja mislim da će to da reši problem. Neće. Evo, da bacimo ovo. I ovo. I to je to. Gubim partiju. O da, gubim partiju. Bajazit me je sadšao svaka čas bajazite. Definitivno sam loše odigrao nisam na vrijeme razmišljao i potpuno totalno loša strategija. Evo friendly battle. Ajmo mi protiv Uzet Dance. Šta znam, on mi se mnogo više sviđa. Slow to je Tesla Tower definitivno. E, Made 7, o, meni je beskoristan Baš mi je onako beskoristan. Ne znam, ne znam kako vam objasnim, ali meni je lično ne vidim neku da kažem korist njegov veliko. Uf, imam i speed, imam i lightning, imam i ovo. E, pa počet ćemo s ovom jedinicom, pa da vidimo kakva je situacija. Opa, če, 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 Ajmo prvo lightning, da rešimo tu situaciju. Bacimo goblina ovdje. Tako je. Ajmo goblini, griskajte tamo to. I sad ćemo stavimo Tower ovdje definitivno, samo jedan moment. Evo ga, okay, Inferno Tower. Zašto je Inferno Tower dobar? Dobar je za te jake jedinice. Definitivno one imaju da budu jako nezgodne. I on ih jako brzo onda ubije, u smislu da ovaj, krene da ih prži u nekom momentu, to nije dobro. Ne vidim ovo kao problem. Ajde, zli peka. I za peke mora da bude support uvek. Što je najbitnije. I sad bacite rage, jer peka je spor. Boga mi nije mi se to svidjelo, ali sad će goblini da lete, a u sine, a u ovaj peka. I neverovatna sreća za mene, pogledajte koja sreća za mene. Dobro, nisam uspio iskoristiti na kraju, ali Goblini su nadmašili peku i to je bilo čao zdravo. Te hard hitting jedinice su jako nezgodne, ako ih ostavite nečekirane. To možda bude problem A klase. I evo, ovdje imamo dve jedinice koje će sačgati ovog viteza. Odmah idemo, i kako sam iskusno sam zaključio šta će da se desi. Ajmo, speed, give me all I need, oh lightning. O, speed, o speed, e, ne, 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 velikog peku. Prvo ovde. To, vidjet, lighting ovdje. Tako je, vidite, lightning je prilično dobro to odradio. Ali ja baš možda ne bi ovako igrao u određenim situacijama, ali, bože moj, ajmo wizarda. Ićemo na ovaj, stavit ćemo inferno tower ovdje, onako bezobrazno prilično. Moram da priznam, ali Bože moj. Da vidimo, i to, to što smo stavili Inferno Tower tamo je poprilično dobro bilo. Da vidimo šta će biti sada. Da, da, Ice Wizard. Ajmo Ice Wizarde. Ovo nije dobro. Odma ovdje Inferno Tower. Stavljaj sve što možeš.

I sa Bobonom, uvijek uzimamo Graveyard, uzet ćemo i Ice Wizarda, mm, uzet ćemo i Guards, uzet ćemo i ovo, Nemamo li nije Sparky, mi Sparky, ali nikad nismo uspjeli da ga iskoristim do maksimuma, to je jako veliki problem sa sparky i da vidimo, dobro, dosta za majskih jedinica, vidjet ćemo kako će to vidjeti, ja da otvorimo celu priču ovdje. Vratno će negdje da se pojavi zli spark u nekom momentu. Da, da, Boban čeka. Aj, ja sam stavio, pa šta Bog da. Komitovo sam svoje snage. U vrhunski potez Bobana. Vrhunski potez Bobana, nažalost, rano je bacio. Rano je bacio to što je bacio i inače ovo bi bio vrhunski potez Bobana znači bukvalno mi je odvuko sve s jedinice znači ja sam duboko impresioniran moram da da na neki način ponovim to oh da li možemo da sad nešto uradimo po tom pitanju da li će uspeti graveyard da skine ne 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 ja kako sam želeo sam da ovaj se zove da počne da puca kula po nekome drugome, a ne po mojim ovaj, dragonu, ali... Ali, nažalost. Sada još uvijek ne vidimo Sparkija. To pa možda malo problematično. Šta sad? Ne, ne, ne. Definitivno. Gardovi nisu ovdje oni su jako interesantni, ali... Ovo je pravi moment sve priče. Treba poslati njega i njega zajedno, što on može da ga čuva. Ja ću da vidim kakav je tu situacija. Ej, javno ga, Sparky. Počinje Sparky. Sad, šta je problem sa parkijom? Ja ću da se branim od parkija na jedan vrlo čudan način. Znači, upravo ovako. E, to je to. On faktički će da puca. Ja ću da probam da gubijem raketom. Da definitivno sam žrtvovao više nego što sam dobio, to je činjenično stanje. Ovaj da sam se branio, vjerojatno bih uspio da odbranim kulu bez nekih većih problema. Ovaj imao sam dovoljno jedinica, ali neka moja ideja je da volim da igram ofanzivno i zato me i interesuje Imam jako agresivan deck. Evo. To je pojenta cijele priče. I sada da ubacimo male, male vizarde. A ne. Ovo mi da bude nezgodno. Gardovi. Imamo još jednog Inferno Dragona. U Sparky, Sparky, zli Sparky. Za Sparky ćemo staviti ponovo gospodina. Eee... Čak i ako ubije, to je ovaj recimo foracala priča, čak i ako ubije, on ništa nije postigo, zato što bomba od ovoga kad eksplodira napravi pličan karambol. 2 minuta 37, da li uzimam kulu? Jako sam blizu. Iš, da vidimo da li ćemo sad uzimati kulu. Definitivno ćemo rešiti da gađemo. Opa, to je to, pobjeda, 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 da, da, na, jako treba pasiti na health vaših kula, to je dakle jako bitno i to je to, evo ćemo još jedan draft challenge i mislim da će to biti onda, za kraj bobac se pokazuje kao vrhunski protivnik, drago mi je da sam ga dobio, uff, pa šta ja znam, Ajde, uzet ćemo ovaj tower. Minor mi se više sviđa, definitivno. I da vidimo. Da, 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 da. Pa što je znam, onako. Onako. Ne mogu kažem da sam odušljen, ali ajde. Evo, počnemo sa mini pekom ovde. Idemo na ovu varijantu. Idemo. Ovo nije loša varijanta u suštini. Ja sam sad faktički uspio da razbučim njegove snage. I on je dušo uspio da mi uništi sve to. Ali bože moj. Lava hound. Njega mi je dragi volja ostavio Boban. Jako mi sviđa zbog toga. Vratno on ima neko legendary card. Sad <coughs> ćemo mi sad da ga bacimo. Lava houndi su odlično jezi, moram da priznam. Mislim da on sam bez problema može da odradi sve što želi. A ja ću ovdje da stavim jedan tower. Evo ovdje. Zašto tu? I jednog maloga i spirita. Zašto maloga i spirita? Da usporim gospodina. Uu, odlično. Odlično. To smo rešili. Evo vidite. On jeste uspio da uništimo glava Hounda, ali to ga je koštalo faktički kule. Zašto Lava Hound jeste jako, jako nezgodan, upravo zbog toga što kad se rastavi one, ovi se zove, Lava Pups, ume da bude jako nezgodan. A sad, najbolja jedinica da se kanturuju ovakve jedinice su Minion Horde. Meni je samo problem što ja osjećam da će on baciti nešto na mene, što mi se neće se I evo ga, lava hound pa odmah odma njega. I spremamo minera. Spremamo minera. Mislim da će to biti jako odlično. On baca bomb tower ovde. Miner idemo. To dosta je sad to već problematično. Onako mele je popriličan. On ima prednost, definitivno. Definitivno prednost. Ne jednu, ne, ozbiljnu prednost ima. Ja ne znam kako ću to da rešim. Baci, baci, ne, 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 ja, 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 Ode kula. Bravo, Bobane, svaka čast. Uh, ju, ja sam zaboravio da imamo ja imamo kulu. Koji sam ja, Bog? O, koji sam ja, Bog, Bože. Ajde, da probamo da ga malo iznadimo sa druge strane napadom ovako. Možda mu se to neće svidjeti. Da, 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 da. Ovaj. Evo zove fine drugare. Pa ni meni se ovo nije svidjelo, moram da priznam. Ajde da vidimo da li možemo da ga, da ga sroljamo. Oh, I dok se zabavlja sad sa ovime, ja ću probati, ne, nažalost, lava hound. Minioni, braćo moja, pomagajte. Da promo ovako. Ozbiljno napeta situacija. Da, da, jako napeta situacija. Nisam siguran da ću uspjeti ovo da dobijem snage su prilično izjednačene i jo, ovo mi se ne sviđa ovo mi se ni malo ne sviđa ni malo mi se ne sviđa svaka mu čast svaka mu čast svaka čast bobane ja sam napravio grešku ovo sam izgubio iz vidovija viška ne on <laughs> mogu se moju kulu braniti umjesto napadati. To je problem kad imate taj agresivan mindset. Uh, Odigrat još jednu. Definitivno je zabavno. Uh, ući ću log, definitivno. Log je mnogo dobro za jedinica. Uh, ovi se zove, uvijek sam nju voleo. Ući ćemo i njega. Ovo je za čišćenje. Pošto on ima ovdje, ovi se zove. I ima dosta jedinica koje su ovi, mogu da delujem na to. I sada da li možemo da iskoristimo njih. ajde. I, odlično. Stavio sam Valkyru ispred, da trpi damage. Uu, uu. O, dobar izbor za napad, ali mislim da se prevario. Mislim se opasno prevario. Uf. Da, log, ajde log, ne. Pa dobro. Dobro. Nije loš, skiruo sam mu pola kule. Ne mogu kažem da je to loš. Sljedeći će biti čuvena veštica. Da, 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 da. Opa, Ajmo na ovu stranu vešticu. I čak možemo da bacimo ponovo tri ovih se zove musketara. Što se meni sviđa kao ideja. Uf, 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 ovo ne valja, ovo ne valja, ovo ne valja. Da li bacati gardove ili da, baciti gardove. Uf, ovo isto ne valja. Moja kula je u problemu, Također njegova, ali moja će definitivno pasti. E, Lok će da odradi svoje. Tako da, jedan smo izgubili kule, ali moja kula je u ovom trenutku mnogo bolje. Ja bacam princa, ovo je gamble čist, da on nema u ovom trenutku šta da baci meni. Nažalost, počelo je šta je počelo. Ali definitivno, <laughs> op pop pop ajmo lightning za sve. On definitivno nema šanse da izdrži ovo, to je činjenično stanje. Pošljem gardove ovdje. To, ta kula pada pa pada. I sad samo ostaje da spasim ovu kulu ovdje. Oh. Odlično, odlično. Tačno valkira kad treba. Samo što više. Log. Idemo. 15 sekundi. 14 sekundi. 13 sekundi. 12 sekundi. Da, da, da. Pobjeda, pobjeda, pobjeda. Pobjeda. Ne, ne. Nije tri kule. Ali, bože moj, pobjeda je pobjeda, li tako? nas danas da uživali u ovih se zove današnjem izdanju Clash royale Nadam se da vam se svidelo, uh, vidjeli ste moj ovih se zove deck, dajte savjet u komentarima koje karte mi treba da ubacim, s kojim karte mi treba da igram. Vodite računa da sam još uvijek noob, kao što možete vidjeti i to je to. Samo klaniče poz klaniće, sve ovih se zove u klanu, uh, K i M, kao što možete vidjeti i to je to. Evo i donirat ćemo. Ovi se zove. Tako da to je to. Možemo imamo još jednu battle. Čisto reda radi. Lijemo, da ćemo dobiti ili izgubiti. I da s time završimo današnje snimanje. Ja definitivno uživam u Clash Royale. -u. Volim takve igre. To su mi jednostavno mi je interesantan taj... Um, kako se to zove... Tower Defense. Ovo, ovo jeste neka vrsta Tower defense -a. Ja sam odlukovalo takve igre i uvijek su mi bili interesantne. I ju, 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 ju. ju stavite ovdje Valkiru da bi se ono krenuo na vas i onda vi iznabadate ga sa ovime i jaha ode sad bomba ode moje malo jadno patetično e ajmo malite barbarini cenim da nema ništa mada to cenje i nije možda tačno jaha da, da, da. ajde pa da Ništa idemo lagano od početka. Ovo je odličan kombo, evo se ću da vam ga pokažem. Ove, kako izgleda, znači bacite ove, ovo i pošto ga bacite freeze dve sekunde kasnije, što je jako, jako dobro. Ali ne sada. da ovo može i ovako. Se i nije baš pokazalo kao najbolje, ali bitno je da unudiraju kulu, ne znam to da vam objasnim, znači bitno je da ne udaraju kulu, uh, bitno je da ga ne pustite da priđe kuli kao što sam i ga pustio, pošto generalno gledano vidite šta je napravio. Znači čapraz divan i ju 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 tier 8, ali to je lepota Valkire, pogledajte šta je napravila. Pogledajte šta je napravila mala zla Valkirica, svaka je čast. Svaka je čast Valkirica, lepotice moja, zato ja i volim. Uh, da vidimo, da, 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 ne, ne. Šteta, šteta, šteta. Ajdemo kako će Grever da prođe ovdje. Evak, froze. I to je jako dobar moment. Pa bacite arrows. I dosta ste vi toga napravili tu. Sada odmah pripremate dalje. Idemo. E, to je to. Jako je bitno da vaše jedinice ne pokupe tu bombu. Jaha, mrzim ovo. Ne, ne, i odma odma friz Da li će uspjeti moji, Ne, ne mora prvo da pobiju. Ajoj. Aj. Napeta partija, napeta partija, napeta partija. Apsolutno ne želimo da ovaj se predamo. Ali to on je sad uspio jako da napravi odličan potez. Da vidimo. Sad, ja. Da vidimo. Da li ću uspjeti? Ne, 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 ne. Ne, nažalost, izgubio sam, izgubio sam, izgubio sam, rizikovo sam, izgubio sam i to je to. Ništa, to je to, dosta, dosta za danas, svaka čast meni, svaka čast protivnicima, svaka čast svima. Ako vam ovaj se video, ovo se zove, napišite u komentarima, ako želite još Clash Royale, napišite u komentarima. Ako niste subscribe na moj kanal, subscribeujte se, ako pošaljete ovo to po društvenim mrežama, Facebooku, ovi se zove Twitteru, Instagramu, he, hvala puno. Uh, ako volite igrati Clash Royale i volite ovi se zove, imate neke ideje kako treba da ovih, se zapojem svoj dek, napišite u komentarima, to je to što se me tiče. Vidimo se sljedeće nedjelje. ja ću se truditi da ovih, jednu nedeljno, znači za vikend, izbacim novi Clash Royale, ovih se zove video. Poz, čao!